dobro vam došao, čestitke na potpisivanju ugovora. Kako su prvi dojmovi? Drago mi je da sam ovdje, hvala na pozivu i klubu. I prvi dojmovi su da čekam da krene trening, da krenemo raj, da popravimo situaciju kako je Gorica i da ja dam sve od sebe. Koje su tvoje neka osobna očekivanja, ali i od Gorice za nastavak sezone? Očekivanja su naravno da budemo što više i što bolje. Moje osobno očekivanja nemam nikad, uvijek tražim najbolje od sebe, ali uvijek su u službi ekipe i da doprinose rezultatu. Tako da bi, kao što smo rekli, bili što bolje plasirani na tablici. Jer ova situacija nije realna, gdje bi Gorica trebala biti. Malo da nam opišeš svoj početak karijere, pa sve do sada. Krenuo si u kratkim nekim crtama. Pa u kratko krenuo sam, ja sam dijete Dinamove škole. Onda kao junior sam bio posuđen u Radnik Sesvete. Poslije toga godina na Lokomotivu, tamo sam mislim bio godinu i pol, možda i dvije, čak ne sjećam se sad više. Poslije toga kreće 6 godina u Rumunjskoj, tamo sam prošao kroz 3 ekipe i posljednje 2 godine sam bio u Rusiji. Nakon dugo godina se vraćaš u Hrvatsku, veseliš se novim izazovima u HNL-u? Pa veselim se samo iz razloga jer nisam zadovoljan kako sam zadnji put odradio svoje, bio sam mlad i to, i nisam zadovoljan kako sam igrao i šta sam pružio i mislim da sad s ovim iskustvom i znanjem mislim da mogu dati puno više. Koliko se od onda liga promijenila? Joj, ne znam, mislim da je puno napredovala od onda kad je bila, ali to ćemo vidjeti nakon prve utakmice, prvih par možda čak. Vjerujemo da si pratio do sada HNL i utakmice Gorice. Imam neke kolege koji su nekad igrali sa mnom, pa te neke klubove znam popratiti i ispratiti utakmice. Evo, hvala ti Filipe i želimo ti puno sreće u klubu. Hvala.